Thank you. Veliki pozdrav svima, petak, dolar, kost, average, tehnika, obećao sam svima da će se snimati u 8 sati, uvijek međutim moram pomaknuti danas malo ranije, zato jer imam jako važne stvari od 6 do 8, gledam polufinale Lige prvaka za juniore Hajduk Milano i to ne želim propustiti i u 8 sati neću biti spreman definitivno da mi video izađe, još ako se dogode penali odužit će se i od 8, tako da kasnit će mi vjerojatno i onaj video za članove, live stream za članove u 8 sati, tako da sada malo ranije. Ovo idem sad odmah snimiti, 5.37 u trenutku snimanja ovog videa. Zaista ću požuriti, vi ste u rubrici Dolar Cost Average Tehnika, moram vam reći sljedeću stvar, ništa na ovom kanalu nije financijski savjet, ništa nije moja preporuka, ništa nije signal. Ja vam samo pokazujem što ja radim, što kupujem, koliko kupujem i to je jedno moje vlastito mišljenje, moji vlastiti potezi koje vam samo pokažem, a vi za sebe morate onda donijeti vaše odluke, što ćete vi kupovati na osnovu kojih vaših projekcija, vaših vlastitih istraživanja i tako dalje. Ovu tehniku radim preko mjenjačnice Bybit tako da vi svi koji želite, vi koje vas to zanima i tako dalje, a još nemate ovu mjenjačnicu možete se slobodno napraviti account na mjenjašnici Bybit, stavljam vam link dolje u opisu ovog videa ako koga zanima. Tržište je malo palo, to nam igra, znači odlično, odlično se ovo sada dogodilo, 11. epizoda, znači palo nam je malo dobit, super, volio bi da potraje za ovu rubriku i još neko vrijeme kriza na tržištu, tako da možemo kupovati povoljnije. E, stanje kad pogledamo u ovom trenutku, Evo sad mogu normalno vidjeti brojke i sve, Bitcoin trenutno, Bitcoin imamo najviše, onda ide Fantom, XLM, USDT, je tu to je ova stotka koju smo spremili sad za ulaganje i onda redom Algorand, Ethereum. ISP, Matik, XRP, ADA, EGL, HBAR, RB i LINK. Tako da danas ću uložiti 100 dolara opet u ovoj rubrici. Moram vam reći, samo dosta ljudi se sad počelo učenjivati u kanal i moram vam ovo reći. Ljudi, ja ne znam što vi očekujete u dijelu kanala za članove. Ja znam da ovdje na Balkanu postoje grupe sa, sa signalima, grupe sa dojavama, razno razne grupe gdje će vama neko dati projekt. Vi samo trebate uložiti i obogatiti se preko noći. Na ovom kanalu to nećete naći. Tako da nemojte postaviti članovi kanala ako su vaša očekivanja u dijelu kanala za članove Jure objavljuje dojave, Jure objavljuje informacije, Jure radi signale. Ja se s tim ne bavim mi tamo češljamo projekte istražujemo projekte kopamo po projektima ja iskopam neki projekt pronjuškamo ga ja sam kažem da li sam nešto uložio nisam uložio kad sam kupio kad sam prodao i vas vas uh, pozovem da i vi istražite da vi pogledate da pronađete tamo i vi neke dobre strane loše strane skupa ulazimo u dubinu priče i tako dalje i svatko za sebe onda donosi odluku da li će nešto kupiti neće kupiti i tako dalje družimo se skupa imamo neke tamo svoje teme svoje priče i tako dalje i jedna lijepa zajednica, bez očekivanja da tamo se mora dogoditi neki signal, neka informacija i tako dalje. S tim se ne bavim, tako da nemojte se učlanjivati u ovaj kanal ako ovdje očekujete takav sadržaj, signale, dojave i tako dalje. Ja se s tim ne bavim, uostalom, to je i protuzakonito, barem u, u zemlju kojoj ja živim. I ako vam itko drugi prodaje signale, krši zakon, zato se ide ljudi moju zatvor, znači, tako da nema, to, to ne postoji. Ko se s tim bavi, prijavite ga na policiju. Ovaj, idemo sada baciti se na, na dolar cost average danas, znači danas ćemo kupovati, danas ćemo kupovati na drugačiji način, e, pokazivao sam vam do sada, čisto, možda će biti početnicima zanimljivo, do sad smo to radili na trade pa smo išli na convert, pa smo to radili brzo. Sad ćemo ići na drugačiji način, čisto je jedan drugačiji pristup, e, sad smo ovdje spot, kad kliknem spot i sad mi tu prikaže uh, sve što trenutno imam na stanju. I sad ja, na primjer, sad želim kupiti, uh, sad ću kupiti Bitcoina za 20 dolara. Sad ću kliknuti ovdje namjerno na trade, idem na trade ovdje, BTC USDT i sad mi je otvorilo ovdje da mogu, samo da maknem ovaj upgrade, to me sad ne zanima, sad mi je ovdje otvorilo da mogu kupiti Bitcoina. Bitcoin je trenutno 28.087 .08, 28 i ja ću ovdje staviti 20 dolara bitcoina, 28.081, ovaj, stavit ćemo tu dvicu, stavit ćemo ovdje 20, buy bitcoin. Baj, ja sam već nekoliko puta rekao zašto ne radim ordere na, zašto ne radim ovdje market ordere zbog početnika. Ako ste iskusni listu u kriptu, znate koliko početnici mogu uh, izgubiti kad rade sa market orderima, kad im tamo sakri ordere, pogotovo za neke projekte gdje, ima, gdje, gdje, se jako malo trguje, pa onda sa jako puno onih laganih ordera se njima prikrije koja je stvarna cijena, oni stave nekoliko stotina ili tisuća dolara market order, onda kupe po cijeni po kojoj nisu htjeli, ili ovaj, ili prodaju po cijeni koju nisu htjeli. Tako da ja ovdje idem malo sporije, upišem i tako dalje. Uzeo sam Bitcoin, idemo sad na Cardano, idemo sada na, kardano, na, na Cardano, ADA, evo ovdje ću sad upisati, ADA, USDT, trenutno po 0.40, Cardana ću ovaj puta uzeti malo više, 20 laganih, 20 laganih dolara, kupi Cardano, kupi Cardano, Evo ga, order mi je prošao, idemo odmah dalje na moju sljedeću kupovinu danas, znači to ću staviti 10 dolara, to će biti Algorand, evo ga, Algo, Algo, 10 dolara, buy Algo, buy Algo, order mi je tu, da vidimo sad hoće li proći, neće proći, gdje je, znači stavio sam ga 035, 0, 0, 0, 0, taman je to sad ta cijena po kojoj se trguje, čekamo da mi se realizira, realizira order, još jedno dvije sekunde, ako ne prođe, onda ću staviti odmah, samo ću ga za z, samo sekundu, hoće proći, neće proći, 0.19, 0.35, nema veze, nije mi prošao, ja ću samo ovdje promijeniti cijenu na 0.19, 0.35, amo sada probat cijena se malo tamo stavit ću 38 ćemo staviti 10 dolara buy algo buy Neće, a meni ego ne da da stavim market. Da klikne market, nema veze, onda ćemo staviti po ovoj cijeni po kojoj ga prodaju. Kliknut ću, na, kliknut ću na, ovu tu, na ovu tu cijenu i onda ću staviti ovdje 10 dolara buy, algo, buy, order mi je prošao, idemo dalje, moj slje, moja sljedeća, inače nema, znači, disciplina, disciplina, nema šanse da kliknem market order, da mi stavite pištolj, pištolj na čelo, na čelo neću kliknuti market order, znači, phantom, moja sljedeća kupovina, phantom, ovdje stavljamo 10, lagano, phantom, uh, phantom, phantom, da vidimo po kojoj cijeni, uh, 4,5, 4,5, 4,5, 4, 8, a vamo se prodaje, 4,5, 4, 5, evo ga, stavit ćemo 10 dolara da kupimo fantoma. Da vidimo. Prošlo, znači kupili smo fantom, moja sljedeća kupovina biti će, samo da ovdje stavim, biti će XLM, XLM, Stellar Lumens, XLM, evo ga ovdje, XLM ćemo staviti 10 laganih 10 laganih dolara, Ovo ću samo staviti na 5.3. 5, 10 dolara kupi. XLM je prošlo. Idemo odmah dalje. Icp, Napišite mi vi u komentar, molim vas dolje, koji su vaši omiljeni kripto projekti, što vi kupujete, što vi držite, što vi holdate, što je kod vas u dolar kost average tehnici. Slobodno dolje napišite, pa ćemo neći komentar i izvući i, i nekoga ćemo staviti da dobije, da dobije neko i, i, i knjigu. Napravit ćemo jedno, uh, jedno izvlačenje i sada idemo na sljedeći, to je, je i CP, znači i CP ćemo staviti da bude lagano 10 dolara. Samo sekundu, 5.7523 baj, buy, buy samo sekundu, da vidimo prošlo. I smo riješili, idemo odmah, idemo odmah na sljedeći. EGLD, kupit ćemo EGLD, stavit ćemo ovdje 10 laganih dolara, buy, odmah da vidimo, ovdje proći, pričekat 2-3 sekunde, ovdje proći po ovome orderu, 39.90 je, 39,90 je neće, znači vama ćemo staviti onda 39,92, stavljamo 10 by, by EGLD, nije prošlo ni to, stavljam ga na 94, znači 10 dolara by, by EGLD na 94, nema, konstantno se diže, znači nije mi prošao ni ovaj, stavit ćemo ga onda ovaj na koji je sad na 97, evo ga, 10 dolara EGLD bye bye, prošlo. I moj posljednji izbor danas, njega nisam kupao, ja mislim zadnjih nekoliko tjedana, sigurno to će biti, a tamo mi je, znači sad ćemo ga samo dodati, još pojačati, znači to je link, link stavljamo, ovo što je ostalo koliko, 10.78 mi je ostalo, znači link, buy link, order mi je prošao, idemo pogledati kako stojimo, idemo pogledati sad stanje, 1139, ukupan je ulog 1100, nadam se da će još još neko vrijeme cijene biti ovako povoljne. Nadam se da cijene neće rast, da neće rasti, da će biti još uvijek dolje. Željam je da ostanu dolje da mogu još više dokupljivati po ovako povoljnim cijenama. Moje neko vlastito mišljenje da su cijene trenutno na tržištu zaista povoljne. Moram napomenuti još jednom, ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet. Samo pokazujem što ja radim, nikad si nisam dozvolio i nikad si neću dozvoliti da ja vama kažem ovo vam je signal, ovo vam je dojava, ovo je povlaštena informacija ili tako dalje. Tako da od srca družimo se i dalje ovdje na kanalu, vidimo se večeras u live streamu za članove, biti će jako zanimljivo. Ako još niste, učlanite se u kanal, mala cijena za jako puno informacija iz kripto svijeta, nikako dojava, nikako signala. Vidimo se.